Hvala Isus i Marija, srdačan pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli u sažetak kateheze broj 5 svetog pape Ivana Pavla II. Na temu teologije tijela pod nazivom Značenje čovjekove iskonske samoće. Polazište za ovo razmišljanje svakako nam je drugo poglavlje knjige Postanka koje nam donosi sljedeći izvještaj. Nije dobro da čovjek bude sam, načinit ću mu pomoć kao što je on. To je zaseban ulomak, tek kasnije u istom poglavlju doći će nam izvještaj o stvaranju žene. Tada Jahve Bog pusti tvrdi san na čovjeka, te on zaspa pa mu izvadi jedno rebro, a mjesto zatvori mesom. Od rebra što ga je uzeo čovjeku napravi Jahve Bog, ženu pa je dovede čovjeku. Dakle, ta izvještaj dolazi malo kasnije u drugom poglavlju knjige Postanka, odvojena su ta dva izvještaja na neki način. Ovdje je važno primijetiti da pisac svetoga teksta u knjizi Postanka za čovjeka prije nego li je on susreo ženu koristi riječ čovjek sa riječju Adam, što znači onaj koji je uzet od zemlje. Adam nije neko osobno ime koje bi pisalo na osobnoj karti nama danas, Adam, Adamić i slično, nego Adam upravo označava da je uzet i od praha zemaljskoga u koji je udahnut dah života. Dakle, Adam je simbolički govor, nije nužno neko povijesno ime, ali Bog nam je progovorio u Svetome pismu upravo s tom riječju Adam da označi tu stvarnost da je čovjek stvoren i u toj jednoj ljudskoj dimenziji u kontekstu tijela, praha, zemaljskoga, u koji je udahnuta jedna božanska dimenzija, jedan duh Božji, slika Božja. A ovaj izvještaj koji nam govori o stvaranju muškarca i žene odvojeno, u tom kontekstu se riječ čovjek, odnosno riječ Adam, upotrebljava prije nego je stvorena žena, a nakon stvaranja žene sveti pisac upotrebljava riječ muškarac, hebrejski iš. Tek u susretu sa ženom čovjek se naziva muškarcem prema ovome drugom izvještaju o stvaranju, dok je prvi izvještaj o stvaranju u knjizi Postanka odmah objektivno prikazan na način da je čovjek stvoren na sliku Božju kao muško i žensko. Ovdje čovjek se tek u susretu sa ženom prepoznaje kao pravi muškarac. Čovjek je sam, iskonska samoća se ne odnosi samo da je muškarac usamljen bio bez žene, nego i općenito jedna samoća koja znači da je čovjek usamljen, odnosno drugačiji u odnosu na sva ostala živa bića. I da jedini on ima jednu samo svijest, da je svjestan sebe u odnosu prema Bogu i da je svjestan sebe u odnosu prema suprotnome spolu. Dakle, to je jedno puno dublje poimanje te iskonske samoće, koja se ne odnosi nužno samo na usamljenost muškarca bez žene. Ili obrnuto. Dakle, ovo je jedna čovjekova posebnost u odnosu na sva druga bića. Također, Bog daje čovjeku i nalog da podloži sebi stvoreni svijet i da njime na jedan pozitivan način gospodari i sebi ga podloži u tom ispravnom kontekstu. Nastavit ćemo u sljedećoj katehezi, broj 6, govoriti o nekim drugim odlikama te iskonske samoće, odnosno toga što čovjeka razlikuje od ostalih stvorenih bića. Svako vam dobro i Božji blagoslov.